Izgradnja dodatne dvije prometne trake na južnoj obilaznici bila predviđena još po njenom završetku prije 22 godine. Zbog sve gušćeg prometa s proširenjem će se na radost mnogih konačno i krenuti. Sadašnje stanje pokazuje da obilaznica je na pragu zagušenja sa nepreglednim kolonama. Najveće prometno opterećenje je na dionici od čvora od Svilajske do Trpimirove, ali radi cjelovitog rješavanja prometnih gužvi u gradu izradit će se dionica od čvora A5, preuzeta obveza prilikom spajanja autoceste do čvora Tenska ukupne dužine 2,2 km. Gužve bi u Osijeku trebao znatno smanjiti i spoj na Vinkovačku ulicu koji će se raditi u drugoj fazi izgradnje južnokolnika ove obilaznice. Ono što je dodatno važno za grad Osijek i za sam promet u gradu Osijeku je što ćemo dogradnjom južnokolnika izgraditi jedno potpuno novo čvorište koje je od velike važnosti za grad Osijek, to je čvorište Vinkovačka. I sa izgradnjom tog čvorišta značajno će se rasteretiti ulica Leopolda Mandića i Trpimirova ulica, a stanovnicima južnog dijela grada, odnosno industrijske četvrti, omogućit će se brzi pristup obilaznici. Na prometne poteškoće koji prate ulicu Svetog Leopolda Bogdana Mandića već duže vrijeme upozoravaju Osječkoj gradskoj upravi, te traže partner u rješavanju tog velikog problema. Kako bi se uistinu smanjila gužva u gradu, naš sljedeći značajan projekat je izgradnja podvožnjaka na cesti Leopolda Bogdana Mandića, što mi je omogućilo nesmetan cestovni promet koji se prekida zbog prolaza vlakova barem 30 puta dnevno. Ovaj projekat možemo ostvariti zajednički. Grad Osijek, Osječko-baranjska županija je spremna. Očekujemo da se i Hrvatske željeznice uključe, a tražimo mogućnost da vide i Hrvatske ceste mogućnost uključivanja uz rješenja tog našog gordijskog čvora. Za sada će se razriješiti problem južne obilaznice, čija vrijednost radova prelazi 130 milijuna kuna. Izvođač radova je Osijek Otex, a grad Osijek u projektu je među ostalim sudjelovao sa darovanjem zemljišta. Vrijedna, iznimno vrijedna i važna investicija, koja je važna ne samo za Osječane i za stanovnike ove županije, nego za cijelu Hrvatsku, jer se radi o podravskoj magistrali, sigurno najvažnije od svega da će Osječanke i Osječani živjeti sigurnije, jer su svi uvjeti vezani za zaštitu od buke primjerice apsolutno ispunjene na ovom projektu. Završetak radova na izgradnji južnog kolnika južne osječke obilaznice predviđen je za 2,5 godine.